Još jedno ćemo spomenuti, znači ono što je nama bitno. Mi smo, kažem, nova politička opcija, glas za nas je glas za micanje HDZ-a s vlasti, ali i glas za lijeve i za zelene politike. Neke od njih smo skicirali i kroz ove hrabre poteze, a predstavljat ćemo cijeli program u sljedeći tjedan i onaj tamo tjedan koji slijedi nakon toga. U tom smislu, evo, doista sad kad gledam, ako ćemo i malo i o vrijednostima, danas na HDZ-ovom skupu kaže bivši predsjednik Hrvatskog sabora, Gordan Jandroković, za Možemo, mislim standardne trope koje ne mora ni ponavljati, ali kažu ako ne izađete na izbore jer pokušavamo mobilizirati svoje glasačko tijelo i to je sad ta situacija ko će uspjeti motivirati što više birača da izađu na izbore. Ja sam uvjeren da će ovdje biti rekordna izlaznost i uvjeren sam da je ovom HDZ-u su zadnji dani na vlasti. U tom smislu on kaže, zamislite, ako Možemo dođe na vlast, doći će do promjene vrijednosti. Sad, da li je možda mislio na Turudića kao tu ključnu mjeru vrijednosti HDZ-a, gdje čovjeka koji laže u saboru, koji dostavlja informacije iz kaznenih istraga, da je to ta vrijednost koja je baštini HDZ. Znači, u tom smislu mi doista jesmo za promjenu vrijednosti. Mi smo ljudi koji su se već dokazali desetljećima u borbama za opće dobro prije nego što smo ušli u politiku, a mi smo sada i ljudi koji upravljaju najvećim gradom u ovoj zemlji bez jedne korupcijske afere gotovo 3 godine. Za takvu promjenu vrijednosti doista se zalažemo i vjerujemo da će to građani prepoznati. I u HDZ-u se stvarno trebaju voditi takvu promjenu vrijednosti.